Nisam ja znao da sam iz Hrvatistana. Dečko u liftu pita otkud ste i kažemo mi Hrvatska, Srbija, Hrvatska i on kaže a Hrvatistan. Ubili smo se od smijeha, eto. Znači, postoji Hrvatistan, ja nisam znao. Da, mali friđić. Eto, ova soba 50 eura. Još ću točno napisati, pogledaj, provjeriti, ali 50, može 55, eto. Ali provjerit ću. Klima. Pa tek smo ga uključili sad. Dobro, da vidim gdje se ovo otvara. Taj pogled. Odlično. Evo ovdje ima cijenu. Da vidim. Sve cijena, sve 5 eura. 5, 5 eura, 5 eura, to su, oni su skupi, to će ćeo. Skupi bogati. Ražniće će 10. Pita 5. Šta ima another cider? 8 eura. Šerbet. Soljat 5, 5. Rice pudding, creamy. Ok. Ok. Ali je lijepo. Krevet je. Meka, nije tvrd, a? Ne. Pa čuj, da je malo mekši, ne bi škodilo. Dobar je, dobar je. Znači, mana ovih soba hotelskih je uvijek, uglavnom jedna jedina, to je da nemate gdje staviti kofer. Ono, imate, evo, ovdje. Ali ne možete otvoriti, morate na pol odbaciti to sve. Eto. To se većina na ovu robu stavlja kofere.